Kada u naš dom dolaze gosti, uvijek ćemo se brinuti hoće li sve biti lijepo i uredno, hoće li večera biti na vrijeme i hoće li im se svidjeti naš interijer. Međutim, ono što često zaboravljamo je miris našeg doma koji će posjetiteljima dati prvi dojam o njemu. Kada dugo boravimo u nekom prostoru, naša osjetila pomalo otupe i onda ne možemo objektivno zaključiti kakav je miris u našem domu. Iz tog razloga, kao i za stvaranje ugodne atmosfere, najprofinjeniji izbor zasigurno su mirisne svijeće. Na tržištu danas ima veliki izbor mirisnih svijeća, stoga smo vam mi odlučili olakšati i predstaviti vam američki brend koji nije dugo prisutan, no već je dobro poznat na hrvatskom tržištu, Yankee Candles. Još 69. godine je jedan 17-godišnjak svojoj majci odlučio za Božić napraviti svijeću, mirisnu svijeću, i napravio je dvije. Jednu je poklonio njoj, a drugu je prodao i od tog novca je kupio materijal za daljnje svijeće i tu počinje povijest Yankee-a. Yankee se strašno razvio, Yankee ima jako široku paletu ne samo mirisnih svijeća nego i osvježivača prostora. U ovom malom prostoru sad ima preko 95 vrsta mirisa. Svježih, cvjetnih, voćnih, sa aromom vanilije, za svakoga ima ponešto. Kao jedini distributeri, miris prirode pruža najveći izbor Yankee Candles svijeća i mirisa za dom, veliki izbor sezonskih mirisa, osvježivača za kuću, mirisa za auto te pribora za svijeće. Jedan od osnovnih sastojaka svih svijeća su prirodna esencijalna ulja, zbog čega je ovaj brend toliko omiljen što u svijetu što kod nas. Mi svi volimo kad ili na radnom mjestu ili kad dođemo doma, volimo da nam je fino i volimo da nam je ugodno. Volimo da nam lijepo miriši i da nam stvara nekakvu toplu atmosferu. Osnovni miris od kojeg zapravo sve počinje je čisti pamuk. To je baš onaj miris svježine koji Hrvati isto jako vole. Generalno je najpopularniji Yankee-ev miris i kod nas i vani. Volimo još citrusne mirise, volimo kombinacije sa vanilijom. Ljudi zapravo ostaju iznenađeni specifičnošću svakog pojedinog mirisa. Svaki je poseban na svoj način, jako je velik izbor i svako može naći baš ono što njega pogodi, ono što ga možda podsjeća na nešto, ono što ga baš pogodi u žicu. Popularnost Yankee Candle proizvoda leži u autentičnosti mirisa, prirodnim sastojcima te činjenici da svaka svijeća gori ravnomjerno. Svaka će Yankee svijeća izgorjeti do kraja, a miris će ostati intenzivan. Svijeće u jednakoj mjeri kupuju i muškarci i žene, no za one muškarce kojima je i dalje nelagodna ideja kupovanja mirisnog ukrasa, Yankee je stvorio poseban miris. Postoji jedna sportska i muška linija koja je u principu limitirana edicija. Očekujemo je ove godine, ali iz ove ponude klasične koju imamo ovdje postoje isto neki muški mirisi koji jako asociraju na muški parfem koji vole muškarci, ali jako ih vole žene. Osim što vole kupovati, muškarci Yankee svijeće vole i poklanjati. Stoga je uoči Valentinova posebno atraktivna linija mirisa crvenih ruža, svježe rezanih ruža i slično. No oni kojima primarna potreba nije ugodan miris nego dekorativni element, zasigurno će naći i nešto takvo u Yankee ponudi. Ovo je jedno sjenilo. To je dio te neke popratne linije, čisto dekorativne, koje se stavlja na svijeću. I služi eto za dekoraciju da bi ona izgledala kao mala noćna lampica da bi bacala neke posebne sjene. Osim mirisima i dekoracijama, Yankee svijeće izdvajaju se po svojoj dugotrajnosti te fitilju od čistog pamuka, zbog kojeg najveće svijeće gore do čak 150 sati. Za one koji će i dalje tražiti nešto više, tu su i mirisni difuzori u elegantnim bočicama koje pomoću bambusovih štapića rasprostranjuju miris. Za što god se odlučili, kupujete li sebi ili drugima, kupnjom Yankee proizvoda jamčite sebi i drugima prekrasan miris koji će se dugotrajno širiti interijerom te ispuniti domove romantikom i toplinom.